Ne biste prepoznali pothodnik koji spaja Zapruđe i Utrine, a ni prolaz Runjaninova Koturaška. Tu se u subotu ozbiljno radilo, ali i dobro zabavljalo, jer bio je to drugi vikend akcije za ljepši grad koju organiziraju Zagrebačka banka i najslušaniji Zagrebački radio. Prolaz između Runjaninove i Koturaške bio je još jedno urbano ruglo. Zapušten, prljav i prepun grafita. Sad više nije tako. Heroj kvarta je Kristina, čiji je prijedlog u uređenju prolaza odabran među stotinama koji su stigli iz svih zagrebačkih kvartova. Akcija za ljepši grad zato što volimo Zagreb probudila je dobri duh grada i susjedsku solidarnost. Povezala je istomišljenike koji žele živjeti u ljepšem i čišćem okolišu. Uz glazbu i sjajnu atmosferu u Runjaninovoj se udarnički radilo. Uređeni su zidovi i krov prolaza, zelenilo je ponovno živnulo, popravljene su klupe i stolovi za stolni tenis, a popravljeni su i koševi za smeće. To je sada prizor kakav dolikuje centru grada. Na poprištu velike akcije zujale su i Zabine pčelice. Igrale su se sa djecom i objašnjavale im kako je dobro imati svoju štednju. Uredite svoj kvart i svoj dom. Živite bolje. Zagrebačka banka vam može i želi pomoći u tome. U sklopu akcije za ljepši grad banka promovira svoje zelene stambene, auto i poduzetničke kredite uz koje možete stanovati, živjeti i poslovati s manje troškova, bolje koristeći energiju i čuvajući okoliš. Prošla su već 2 vikenda akcije za ljepši grad, a svi oni koji su sudjelovali mogu biti ponosni kad vide svojih ruku djelo. Predstoji nam još jedna radna subota, zato nam se pridružite i uljepšite još jedan dio grada.